sportski direktor odbojkaškog kluba Jedinstvo BMX Slobodan Šebek, trener Darko Prebiračević i novi igrač Kuburović najavili su utakmicu sa ekipom Vojvodine iz Novog Sada. Danas je u prescentru hotela Bijela Rada održana preskonferencija odbojkaškog kluba Jedinstvo BMX. Konferenciju je otvorio sportski direktor Slobodan Šebek koji je kazao: "Ovu konferenciju smo osmislili da bude prezentacija igrača koji su već u našem klubu i jednog igrača sa kojim smo juče dogovorili saradnju. U pitanju je Radoslav Ćuk." Odbojkaški klub Jedinstvo BMX je ove sezone, zapravo protekle sezone, ostvario najveći uspjeh u svojoj klubskoj istoriji. To je bila obaveza svih nas, na čelu sa predsjednikom upravnog odbora i svih ljudi unutar kluba, da podignemo rad i sve nivoe unutar kluba na još veći nivo. I jedan od načina da se sve to unaprijedi, uz naravno podršku sponzora kompanije BMX koja je prepoznala taj kvalitet unutar naše kluba, je bio da dovedemo pojačanja na mjestima na kojima smo smatrali da je to neophodno. U konsultaciji sa stručnim štabom mi smo procijenili da je prvenstveno potrebno dovesti igrača na poziciji tehničara, zatim primača i srednjeg blokera. Mi smo na naše veliko zadovoljstvo prvu dvojicu igrača doveli na samom početku priprema. Rašo je od prošle nedjelje ovdje, tako da vjerujem da će se i on brzo uklopiti u sistem i način rada. Poslije direktora obratio nam se igrač iz Prijepolja koji je došao kao pojačanje, Strahinja Kuburović. Što tiče mojih prvih utisaka, evo tu smo već nekih mjesec dana rada, treninga i svega je iza nas. Za sada to stvarno sve funkcioniše na najboljem mogućem nivou i siguran sam da će kroz naredne mjesece biti još bolje. Tačnije, mjeseci koji dolaze su ispred nas da pokažemo prvo mi kao pojačanja zbog čega smo dovedeni, kao i momci koji su svih ovih godina nosili taj klub, da pokažu da su zaista vredni toga da napravimo eto možda još jedan istorijski uspjeh. Radoslav Ćuk je kao pojačanje došao posljednji i polaže veliku nadu da će osvojiti prvo mjesto u kupu ili ligi. "Pozdravio bih i pohvalio igrače koji su svih ovih godina održali klub i poručio Bjelopoljcima, nadajte se svemu, jer se ne bojimo ni Budvanske rivijere ni budućnosti", kazao je Jovan Delić. "Ja sam se zadnje priključio ekipi prije nekih desetak dana i zaista ovdje sam došao na prijatno iznenađenje, prije svega od ljudi u klubu do grada do svega ostaloga. I dobili smo neke uslove tu koje za Crnogorsku ligu i zamislim ovdje za konkretno Balkanske lige, i to su iznad nekoga nivoa, prije svega rada i ostalih uslova. I ljudi u klubu su sjajni, izlaze na maksimalnu susretu. To su prvi utisci za Visa, tamo sam dana ovdje koliko sam. I mislim da nije nerealno da iznenadimo tu, možda čak i prvo mjesto u kupu ili ligi. Pošto radimo dobro, imamo lijepu ekipu, na svim pozicijama smo popunjeni." Na kraju konferencije još jednom se obratio direktor Šebek i istakao zadovoljstvo jer će biti domaćini Vojvodine iz Novog Sada, kao i šta podrazumijeva njihova saradnja. "Zadovoljstvo mi je da obavijestim svu javnost u Bijelom Polju da ćemo danas i sutra biti domaćini jednom od najrenomiranijih klubova na ovim prostorima, to je Vojvodina iz Novog Sada. Ta saradnja u načelu je dogovorena prije nekoliko mjeseci, a ovo sada je praktično formalizacije svega onoga što smo mi precizirali u tim nekim inicijalnim razgovorima. Šta ta saradnja podrazumijeva? Ona podrazumijeva ovakve neke stvari kao što ćemo imati priliku ovog vikenda da imamo, a to je odigravanje međusobnih utakmica i njihov dolazak u Bijelo Polje i naš odlazak u Novi Sad su dio tog sporazuma o saradnji koji ćemo mi sutra potpisati." Čestitamo odbojkaškom klubu i igračima koji su dovedeni kao pojačanje na potpisanim ugovorima i želimo im uspjeha. Još jednom da napomenemo, sutra 1. oktobra u sportskom centru Nikolja u 19 časova održat će se utakmica Vojvodina iz Novog Sada i Jedinstvo BMX.